A sada slijedi prilog iz vrtića Rožica. Vidjet ćete naše male novinare kako pripremaju svoje novine i snimaju spotove. Evo, nalazimo se u dječjem vrtiću Rožica u Velikom Trgovišću gdje smo upoznali naše male kolege. Tu je i ravnateljica vrtića. Dobar vam dan. Dobar dan i vama i hvala na posjetu. Evo, možete nam ukratko objasniti o čemu je zapravo tu riječ? Pa zapravo je sve počelo spontano, kako to inače kreće u dječjim vrtićima. Svako jutro su djeca smišljala nekakve priče i onda smo jednostavno započeli sa sklopom aktivnosti i nazvali ga Pričam ti pričicu. To su jutarnje priče, uglavnom sve počinju i završavaju u nekakvoj šumi. Glavni likovi su životinje i odlučili smo da to prezentiramo roditeljima. Roditelji su bili zaista zadovoljni i sretni kad su vidjeli što njihova djeca mogu. Dapače, bili su iznenađeni i nisu ni vjerovali da su to njihova djeca ispričala. Kasnije se to razvilo u stvaranje malih novinica, budući mi imamo naš glasnik, naše male novinice Hižica, koje djeca stalno prelistavaju, pa su oni odlučili da i sami postanu mali novinari, naravno uz našu sugestiju i pomoć. I eto, malo smo obogatili centar, napravili centar studio zapravo Rožica, a budući je prošli tjedan bio i Svjetski dan televizije, onda smo evo odlučili da se povežemo s vama pa da posjetimo i TV studio. Što sve moraš napraviti da bi recimo vaše novine postojale? Moraš napisati? I nacrtati. Jesi ti šef, ako si glavni urednik? Da. I špotaš jako, su poslušni? Da. Je teško raditi novine? Nije. I jesi se ti jako namučio? Jesam. I bih htio danas sutra ti raditi kad budeš veliki da budeš novinar? Da. A zašto bih htio to raditi? Zato jer moja mama uvijek ide kod novinara i kupuje novine. I ja i tata čitamo, ja spavam spajalice, a tata čita novine. Znači ti bih htio da danas sutra i tvoji roditelji tebe čitaju u novinama? Da. Evo, tu imamo cijelu malu redakciju, zapravo razno razne funkcije obnašaju djeca. Kako ste uopće sve to organizirali? Vidimo, izrađivali ste kamere, razno razna pomagala. Tako je, naši odgajatelji su, evo, teta Željkica i teta Nikolina su sa djecom radili kamere. Onda su im dali, kad su vidjeli da su dovoljno sposobni, znači imajući povjerenje u njih, dali su im pravu kameru u ruke, vidite da nas cijelo vrijeme Dovinik snima. Dali su im pisaće mašine gdje oni otkucavaju, dakle djeca se usput i uče slova i uče vokabularu novomu, saznali su novu terminologiju, nove riječi, od kadar, scena, snimili su čak i svoje glazbene spotove koje sad pregledavaju na laptopu, tako da ja vjerujem da će ova igra potrajati i duže i evo, naravno da imamo podjelu, da su se oni dogovorili ko će biti glavni urednik, ko će biti voditelj, novinar i mislim da je to jedan od načina na koji zapravo djeca se još više zbližavaju, socijaliziraju, a ujedno i uče kao u jednoj zajednici koja uči.